Lijepi pozdrav dragi gledatelji Šiba TV-a, gledate emisiju Šibenik u sridu, a naš današnji gost je predsjednik i trener nogometnog kluba Škola nogometa Joso Bego, on je Siniša Petrović, dobar vam dan. Dobar dan vama i našim gledateljima. Evo, za one koji ne znaju, možete li vam malo reći o tim počecima škole nogometa, kada je osnovana i naravno s kojim ciljem? Pa sami početci su bili tamo već sad daleke, 2013. Nekolicina prijatelja, u biti kao glavnina trener Bobanović i moja malenkost, došli smo na ideju da napravimo jedan klub za šibensku djecu. Za djecu većinom onog tipa koji možda nisu odmah za selektivni proces za Šibenik i za veće klubove, i da pokažemo u biti da šibensko dijete može kroz proces od 10 godina i kvalitetan rad doći na nivo da bude prvoligaški nogometaš. Evo, ja nisam znala ovaj podatak, počeli ste na igralištu kod Motela na Mostu, da biste nakon toga preselili u Zablaće, evo gdje ste i danas, ali sudeći po nekim vašim izjavama, niste baš najzadovoljniji uvjetima u tim kojim radite. A gledajte, krenuli smo od, tako reći, od nule, od ničega. Apsolutno od ničega. I onda jedini način na koji smo mogli, to je bilo iznajmljivanje nekakvog igrališta, to je najprije bilo kod mog prijatelja iz djetinjstva, gospodina Slavice, koji je nam izašao u susret i za neku relativno logičnu cijenu nam dao mogućnost da tu treniramo, međutim teren je bio malen i onda smo se odmah možda nakon mjesec, dva dana prebacili u njivice, isto na umjetnu travu. I kako je rastao broj djece, došli smo na ideju da nađemo neko igralište za veliki nogomet, pošto klub je i osnovan za, isključivo za veliki nogomet. Ja. I onda smo u suradnji s gradom dobili tu, tada već, u biti tada već 26 godina napuštenu livadu u Zablaću, gdje je trava bila do pojasa, bez reflektora, bez svlačionica, i malo pomalo smo krenuli u popravlja tu infrastrukturu kroz ljeto i 1.9. nas je zatekao teren sa reflektorima, sa spojenom vodom za navodnjavanje, obilježavanje crta, kupovina raznih vrsta golova i ostalih rekvizita. Za sad to izgleda onako kako bi trebalo izgledati, ali tako? Pa osim same podloge, teren i svlačionice izgledaju tako kako bi trebali izgledati u nekom malom klubu. Evo, malo prije ste rekli da je trava bila i do pojasa i sve, u radu kluba angažirane su i roditelji djece koji su i prije par godina i pomogli u uređenju ovog igrališta. Koliko je značila ta pomoć? Sad sve manje i manje, ali u početcima je to stvarno bila jedna tako velika podrška da je čak i nas iznenadila. Tu bi prije svega trebao spomenuti gospodina Skelina iz Skelin Monta, koji nam je donirao 6 stupova za reflektore i tu neku Z traku i kabele za provest tu struju, i isto tako Pektus firmu koja nam je omogućila da u vidu kredita kupimo rasvjetna tijela koja nisu bila baš najjeftinija. Odmah sam htjela reći što je skupo. I isto roditelja gospodina Vukšića i Ivu Grubišića, koji su svojim bagerima isto u biti gratis za neku dobru marendu poklonili te iskope, koji su, mislim da smo to radili ručno ili na nekako da smo išli plato, u to vrijeme nismo jednostavno mogli. I sada kada se to lijepo izgleda i kada se uređeno, koliko djece trenutno trenira u klubu? Trenutno, a i sve te godine, krenuli smo prvi dan u autobus i ušlo 17 dječaka i sad smo došli do broja 100, otprilike okvirno to govorim cirka, jer nekad se 5 ispiše pa dođe novih 10 ili 7 ili 8, uglavnom mi se vrtimo oko brojke 100 u 4 uzrasne kategorije. I to je otprilike neki optimum s kojim mi možemo raditi s obzirom na trenerski potencijal. A koliko je trenera angažirano? Osim trenera Bobanovića i mene, koji vodimo po 2 kategorije, tu su još trener Rade Vuković za vratare, stari iskusni lisac, koji je u svojoj karijeri imao stvarno uspješne epizode i kroz HNK Šibenik, i trenutno je s nama Zoran Inić, moj prijatelj i kum, koji je već je u drugi mandat kod nas bio, je pa imao ponudu u Vodica, otišao tamo na godinu dana i sad smo ga ponovo vratili natrag. Dobar je, pa ste ga vratili nazad. Dobar je, svi su naši treneri dobri, evo, na primjer, bili su tu prošli Ante Rak i Mario Rak i Frane Cinoti, koji su trenutno više ili manje uspješni treneri u HNK Šibeniku, što je isto za nas postrek, jer mi smo im prvi dali priliku i oni su u biti sazrijevali u tih godinu nekoj 2 i 3
uz naš rad i pokupili, ja se nadam, neke informacije i, kako bi rekao, stekli neko iskustvo kako bi bili sutra bolji i uspješni treneri. Evo, vaše mlade nogometaše i postižu jako dobre rezultate, ali možete recimo izdvojiti jedan na koji ste najponosniji? Pa puno je tamo, sad kad dođete u našu malu kancelariju 2x3, onda tamo ima neki 50 pehara, što znači da smo 50 puta negdje bili i kući nešto ponijeli. Ja? To je bilo malih turnira, tipa turnir u Skradinu ili u Vodicama, koji nas isto sad očekuje u 3. mjesecu, do većih od Union Stobreć ili još veći Adriatic, gdje se igra ravnopravne utakmice sa, ne znam, jedne godine s Romom, druge sa Barcelonom, do najvećeg točke kad smo bili na Alpas Kupu, gdje je stvarno ponos bio igrati utakmicu na jednom dijelu terena Josip Ego Zadar, a na drugom Crna Zvijezda Hajduk. To je za djecu bilo apsolutno jedan šok, gdje su veliki dio vremena gledali na drugi teren. Ali smo i tu došli do polufinala i nesretno na 11-terce, to je 7-terce, jer su manji golovi, ostali bez tog 3. mjesta. Evo, vaši treninzi su isto tako i zanimljivi, inovativni, na njima se pleše samba. Kako ste, je li samba ili neki drugi ples? Zumba. Prošle godine, sve u smislu bolje koordinacije, pogotovo u zimskim mjesecima, kad evo, sad smo u zadnja 2 tjedna morali otkazati 3 treninga, jer jednostavno zbog vremenskih uvjeta, tamo se stvori takva količina blata da jednostavno nemamo mogućnost, niti imamo pravo djecu zvat tamo u te uvjete, da onda roditelji imaju više problema sa pranjem odjeće i kopački, nego što se može napraviti kvalitetan trening. Onda možete ići trčati po zablaću, što isto nekad prakticiramo, možemo napraviti neki dobar sastanak kao sinoć, jer nekad je bolji sastanak bolje napraviti nego loš trening. To je sad taj jedan problem. E sad, mi trajemo 6 godina, iz godine u godinu radimo sve bolje rezultate, tu ne mislim pritom da li smo mi pobjedili neku utakmicu ili ne, nego u vidu igre, u vidu nekog ostvarenja. Imali smo generaciju 2003. na čelu s Elvis Letajem, to je dečko koji je završio u Hajduku, i iza njega 2004. Luka Burazir, isto još 2 momka u 2003. Antonio Huljev, Niko Petrović, koji isto ravnopravno participira u HNK Šibeniku. Pomaci su vidljivi, bilo je tu čak i igrača, na primjer Niko Petrović, koji je bio u biti u Šibeniku kao dijete od 11-12 godina i došao kod nas i nakon 3 godine se vratio u Šibenik i igrao prvu hrvatsku nogometnu ligu. Ili to ta suradnja koju ste potpisali sa Hajdukom? Ta suradnja je došla kao plod naše ambicije da idemo po turnirima. U početku je u biti teško bilo i upasno bilo kakav turnir, jer ste novi pa vas nitko i ne zove. I onda malo pomalo tako preko tih, kao što sam rekao, Vodica, Skradina, došli smo do Adriatika, pa tamo bude i Hajduk, i netko je tamo prepoznao dobar rad, dobru, kako bi rekao, koordinaciju, općenito smislenost igrača na tako maloj grupi igrača, da se ipak vidi nešto što je opipljivo, što je nekom zanimljivo. I onda su Hajduk je inzistirao na ugovoru, mi smo dali oduška da najprije razgovaramo sa našim matičnim klubom i klubom i mojim i od trenera Bobanovića i od Rade Vukovića i od Zorana Ninića. Međutim, tadašnja uprava, nažalost na čelu sa Krečkom, ili nije imala vremena zbog svojih silnih turbulencija, ili jednostavno nisu imali sluha da prepoznaju to kao nešto dobro za sutra, za sljedećih 5-6 godina, jer ja sad odgovorno tvrdim da će za 7-8 godina glavninu nogometaša Šibenika seniorskih čini djeca koja su ponikla i dobar dio svog djetinjstva i početke nogometne igre napravili baš kod nas. Kako je sad trenutan odnos sa nogometnim klubom Šibenik? Sad to ide sve na bolje, jer su klub preuzeli Joso i Ivan Bulat, to su naši, mogu reći slobodno, i prijatelji, kolege, gdje smo sve te ratne godine zajedno branili boje našeg kluba, kad nije bilo ni novaca, da, kad smo putovali preko Paga do Osijeka 18 sati, i mislim da imaju puno više sluha nego ljudi koji su do tih trenutaka vodili klub. Naravno da mi smo i neki dan imali jedan vrlo ozbiljan preliminarni, ajmo reći, neki razgovor sa obojicom braće i dali smo neke naznake u vidu suradnje, u smislu da naša djeca, što je naša jedina intencija bila, da naša djeca što duže ostanu pod našim patronatom, dakle do 14. godine, i onda da u 15. godini, kad se igra prva hrvatska nogometna liga, da dolaze njihovi treneri ili skauti
na zadnjih 10 treninga ili na zadnje 3 utakmice i jednostavno izvade koje god žele dijete, jer nas daljnji razvoj ne zanima, ne u smislu što mi to ne bi htjeli, nego jednostavno kao tako mali klub s tako lošim uvjetima ne možemo participirati u tim kategorijama. Evo, klub se zove Josip Bego po jednoj šibenskoj trenerskoj legendi. Pretpostavljam da se u radu sa djecom vodite i njegovim nekim idejama. Pa naravno, mi smo odmah u prvoj godini napravili himnu koju su sklapala naša tadašnja djeca kad se ono okupio neki broj oko 70-80, čak u jednom dijelu te himne oni i izvode jedan refren. Postulati su svi u himni, postulati su na svakom treningu. E sad, naravno, ovisi o roditeljima i o djeci koliko koje dijete može to prihvatiti u svakom trenutku svom odrastanja. Zato smo jednostavno mi tu da im pomognemo i da se prije svega mi kao treneri držimo tih postulata, što je nekad jednostavno tamo i teško. U prvom redu što djecu vozimo autobusom, što je isto raritet i što nam uzima relativno velika sredstva. Ali nismo mogli u početku drukčije jer smo bili toliko mali da nije bilo načina da primoraš neko dijete da dođe u Zablaće, odnosno na most ili gdje smo već trenirali. Kako sada kad su treninzi ili kada idete negdje u gostovanja, kako se snalazite sa kombijima, sa financijama? Pa na domaće utakmice roditelji dolaze i dovoze djecu sat ili pola sata prije događaja, ostanu tamo, navijaju, imaju žute majice, šalove, kape, dovodica, da. Drniša i tako, utakmica koje oni mogu popratiti, također voze roditelji, a ovako, ako idemo u Knin, onda dogovorimo da igramo 2 ili 3 utakmice, pa onda imamo trošak samo jednog prijevoza, što uredno plaćamo. Evo i za kraj, sami ste bili nogometaš, sada ste trener. Što je teže, što je ljepše, biti na terenu ili kraj njega? Pa sigurno je teže igrati, zato što si, barem u ovom slučaju, sad kad se sjetim nekih treninga i vježbi i šta smo sve prošli, možda su to bile tadašnja metodika rada, možda je to tada bilo, ali danas se taj nogomet promijenio i meni je bilo užasno teško. Ne uvijek, ali recimo pripremni periodi koji su trajali po mjesec ili mjesec i po dana, gdje smo loptu vidjeli tamo zadnjih 7 dana prije prvenstva, na mene su imali užasan, kako bi rekao, osjećaj moj je bio ono vječiti umor. Ako trener, jednostavno ja uživam u tom, ja sam krenuo kao seniorski trener u Vodicama i u Biogradu, imao super rezultate, onda sam imao jednu super generaciju 93. 94. u Šibeniku gdje je došlo do nekih nesporazuma i iako sam imao obećanje da ću ih dovesti do seniora, to mi nije bilo omogućeno. I jednostavno sam napustio taj projekt jer nisam želio dalje odgovarati. To su danas dečki koji igraju, nažalost, neki u drugoj, neki u trećoj ligi, neki igraju u Italiji. A nikad neću prihvatiti da nisu mogli biti oslonci HNK Šibenika u najmanju ruku. Evo, ima li još nešto što nismo spomenuli, a da je bitno u vezi momčadi, u vezi kluba? Sve smo rekli. Ništa, uvijek vječiti taj naš vapaj za poboljšanjem tih uvjeta, to stvarno nije neka investicija, recimo za postavljanje nekakve umjetne trave, našli smo i ponudu iz Italije koja je ono neka srednja kategorija umjetne trave, dakle ne ovo što je stavljeno na Šubičevac, ali čisto da imamo ravnu podlogu i da se oslobodimo toga blata. Mi trošimo godišnje po 4 para patika, ne pričamo o financijama, nego govorim da dolazim kući blatnjavi ja i djeca, i da jednostavno nemamo ravnopravne uvjete. Naprimjer, dijete se danas upiše u karate, ima tatami, ima topli tuš, ima trenera, ima kimono, upiše se u vaterpolo, ima otvoreni bazen, ima zatvoreni bazen, upiše se u košarku, ima 6 koševa, 5 dvorana. Znači, jedino je ostao Josip Bego koji u biti nema ništa. Nažalost, mi stvarno, desi se da igramo utakmicu sa Šibenikom ili s Vodicama prvenstvenu koju trebamo igrati u Zablaću i onda molimo kolege i zovemo da bi igrali kod njih, da djeca što više budu na pravoj podlozi, da rade ono što vježbamo na treningu u trećoj brzini zbog uvjeta, da bar na natjecanju, odnosno na tom utakmici, da rade u petoj brzini kako bi bili bolji. Nadam se da će se to promijeniti sve nabolje, naravno, u idućoj godini i da će tako i ostati. Pa uz vjeru da će u gradu neko napokon, jer pazite, to mi smo već u prvoj i drugoj godini počeli taj neki tihi vapaj, pa uvijek nekako krećeš se po gradu, pa uvijek
ispada da cviliš, da plačeš i ovo. Ovo je sad jedan ozbiljan projekt kod kojeg prije svega HNK Šibenik može imati veliku korist, jer ako uzmemo u obzir da trajemo 6 godina i u prve 3 godine nijedno dijete nije otišlo u Šibenik, a u zadnje 2,5 je 33 djeteta iz Josebege registrirano u HNK Šibeniku, neki su otišli svojevoljno, prije roka, prije vremena, neki su otišli jer ih je netko zvao, međutim od njih 33, 30 participira ravnopravno i čak prilično ravnopravno sa djecom koja su ponikla u HNK Šibeniku, koji imaju neomjerljivo bolje uvjete. Naprimjer, generacija 2600, koji se najviše posvetio kolega Bobanović je sad u Zadru, imala 8 svojih igrača u selekciji Šibensko-kninske županije, što nije normalno. Da. Uvjetno rečeno normalno, to je stvarno jedan veliki raritet. Da iz tako malog kluba 8 djece jednog godišta zastupa cijelu Šibensko-kninsku županiju. Do sad je običaj bio da je 10 iz Šibenika i još jedan ili iz Vodica ili iz Josebege ili iz Dinare, ovisno. Dakle, mi radimo pravi posao, mi radimo veselo, naša djeca dolaze i odlaze s treninga veseli i dok je god tako, mi moramo to raditi, ako ne i zbog nas, onda i zbog, u prvom redu zbog djece, a u drugom redu zbog pokojnog našeg trenera Jose Bege. Hvala vam što ste bili naš današnji gost i naravno puno sreće i vama i svoj onoj djeci u klubu i naravno da klubu u 2019. krene na bolje. Hvala vama na pozivu i baš mi je bila radost tako malo porazgovarati. Nadam se da će emisija biti gledana. Ja želim svim žiteljima Šibensko-kninske županije ugodne ove blagdane i novu godinu i da do godine im svima bude bolje nego što je bilo. Također vama i vašoj ekipi sve najbolje. Hvala lijepo. Hvala i vama što ste cijelu godinu bili uz nas, ekipa Šibaj TV-a, urednik Patrik Patavta, producent Nino Milin i moja malenkost, naravno i naš gost Siniša Petrović. Želimo vam čestit Božić i sretnu novu godinu. Vidimo se u siječnju.